James Allen, 14. kolovoza. Kao što izlazeće sunce pobjeđuje bespomoćne sjene, tako se sve nemoćne sile zla razbježe pred prodornim zrakama pozitivne misli koja isijava iz srca osnaženog čistoćom i vjerom. Tamo gdje su čelična vjera i beskompromisna čistoća, tamo su zdravlje, uspjeh i moć. Bolest, neuspjeh i propast ne mogu se nastaniti u tom čovjeku, jer se u njemu nemaju čime nahraniti. Čak su i tjelesna stanja uvelike određena mentalnim stanjem, a znanstveni svijet ubrzano se približava ovoj spoznaji. Staro materialističko vjerovanje prema kojem je čovjek rezultat svog tijela naočigled nestaje, a zamjenjuje ga nadahnjujuće vjerovanje u čovjekovu nadređenost tijelu, koje je rezultat njegovih misli. U svemiru ne postoji zlo čiji izvor i korijen nisu u umu. Odreci se,